prčionice najvažnija pravosudna investicija u gradu Zagrebu posljednjih 10-ak godina. Upravo ovdje u kompleksu Trga pravde, u kompleksu velikog plana hrvatske Vlade da se što više, a praktički dugoročno sve pravosudne institucije lociraju na jednom mjestu. I ta činjenica da ćemo i u arhitektonskom, urbanističkom smislu pravosuđe okrupniti je jako dobra. Ona je jako dobra zato što je to jedan signal koliko je pravosuđe važno, koliko je bitno, koliko je važno da država drži i do uvjeta u kojima naši suci i svi ostali pravosudni dužnosnici rade. Infrastrukturne promjene, odnosno infrastrukturni projekti važan su preduvjet ostvarivanja kvalitetnih promjena u pravosuđu. One su tu u službi drugih promjena u pravosuđu i to prije svega organizacijskih i zakonodavnih i samo zapravo mozaikom ovih triju promjena i infrastrukturnih i organizacijskih i zakonodavnih možemo napraviti određene iskorake u pravosuđu i vraćati povjerenje građana u pravosuđe.